S početkom školske godine kreće i novi ciklus upisa u školu tenisa Zaprešićkog tenis centra. Broj polaznika nije ograničen, tako da smo u dogovoru sa vodstvom kluba isplanirali da tjedan prije početka školske godine, znači od 2.9. mislim da do 5.9., znači od ponedjeljka do petka, napravimo dane otvorenih vrata, odnosno da omogućimo djeci koja žele probati tenis da dođu na terene i da u nekom terminu koji ćemo se dogovoriti unaprijed, svaki dan praktički mogu igrati besplatno tenis. Što se tiče same organizacije tih dana otvorenih vrata, odnosno besplatne škole tenisa, djeci je samo bitno da dođu ovdje i da ponesu bocu s vodom i eventualno kapu ako će biti vruće. Sve ostalo što se tiče opreme, reketa, loptica i nekakvih sredstava koji su nam potrebni za školu, osigurava klub. Taj dio ćemo vjerojatno organizirati prije podne u nekakvim jutarnjim terminima, što ćemo sve još objaviti na našim službenim stranicama, internet i Facebook stranici teniskog kluba. Tako da svi koji su zainteresirani, dole će biti naveden broj mobitela i telefona kluba gdje mogu se prijaviti i onda u nekakvom kontaktu biti s nama i mi ćemo u biti dogovoriti, gdje djeca nisu ograničena dolaze jedanput ili dvaput, nego praktički mogu doći svaki dan i biti tu na terenu sat, dva, ovisno o našem dogovoru, odnosno ovisno o njihovoj želji i volji. O mladim tenisačima brinu educirani treneri koji će početnike u odličnim uvjetima naučiti osnovama ove igre. U pravilu smo stalno bili deficitarni, ali ajmo reći da smo uspjeli priču posložiti na onu razinu koja nas zadovoljava. Trenutno smo, imamo dva zaposlena, znači ja i moj kolega, radimo i vodimo školu tenisa, imamo jednu curu koja nam je asistent, koja u pravilu drži, ajmo reći, djecu vrtićke dobi u večernjim satima, djecu koju biti roditelji moraju dovesti, oni ne mogu doći sami, tako da u biti 2+1, ajmo reći, da radimo u klubu i ovo što imamo i nadamo se da ćemo recimo dići broj djece u jesen, mi možemo pokriti. Mi računamo nekakvih 5 godina da je donja granica, s tim da je u biti ta djeca 5 godina, 6, ajmo reći još vrtićka dob, više to rade i funkcionira kroz nekakvu igru, dok recimo ovi, ajmo reći prvi razred i stariji, u biti već uče nekakve pokrete, recimo taj sam početni dio škole je dosta suhoparan, gdje im se treba pokazati pokret, pa im, ajmo reći, nakon nekog vremena, ako su manji, to postane dosadno. Znači, manja djeca, 5 godina, za njih ćemo napraviti ko neku igraonicu, a stariji će to proći kroz udarce da je vide kako stvari funkcioniraju u samoj školi ako se danas, sutra ili ne znam, od jeseni upišu u školu. Mi sad, znači, u biti smo na vanjskim terenima do cca 15.10. kad počne ta zimska sezona, stavljamo balon na prva dva terena i u pravilu sva škola tenisa koja kreće sad u jesenskom ciklusu se u biti prebacuje u taj zimski i u biti ništa ne prekidamo. S time da nam je čak taj zimski dio, ajmo reći, konkretniji, zato što neovisimo vremenskim uvjetima. Zna nam se dogoditi recimo da po ljeti nam se zaredaju kiše, mada opet imamo dvoranu i možemo trenirati, ali u ljetnom ciklusu praktički nema odgode i svi trenizi se odrađuju po dogovoru. Trenutno škola tenisa Tenis centra Zaprešić broji 100-tinjak članova koji pored teniskih vještina tamo stječu i prijateljstva za čitav život.